Gospodin Blatter danas je sve objasnio. Izbor Katara za domaćina svjetskog prvenstva bila je jedna velika greška. Sad si se sjetio di si bio 91. što bi rekli neki, di si bio kad se keš dijelio. Bio si tih ko pjesma Dobriše Cesarića, tiho, tiho, govori mi jesen, šuštanjem lišća i šapatom kiše, al zima srcu govori još tiše. Ponestalo mu keša, a treba mu još više, gdje sad šejk da novi ček ispiše? Ok, a sad ozbiljno, prije nego prokomentiramo ovaj Blatterov medijski istup, znam da jedva čekate majice, moram danas još provjeriti u pošti koja šema sa poštarinom je najjeftinija za vas, a onda puštamo najljepše majice na svijetu u opticaj. Pa zato razvalite taj like, subscribe se na kanal ako već niste, Instagram je @lažna9 i pićimo. Dakle, dame i gospođo, uvaženi moji lažovi, lijep pozdrav svima danas na vašem omiljenom portalu index.hr. Šalim se, ovaj... Šalim se, samo nagađam koji vam je najomiljeniji. Ha! Kaže, izašao je ovaj članak, Blatter objasni od koje i za koliko novca naredio da se mundijal igra u Katru. Pošto nitko nije potpisao ovaj članak, izgleda da je to bio copy-paste sa nekog stranog portala koji je prenio ovu vijest, pa kaže, svjetsko nogometno prvenstvo u Kataru počinje za 12 dana. Kako mi je glupo ovo kad kažu u Kataru? Je lakše reći u Katru? Geschlechtsverkehr! Je lakše reći pas ili oko kućni domobran? Zajebamo se, ajde. Kaže, svjetsko nogometno prvenstvo u Kataru počinje za 12 dana, a sad se oglasio Sepp Blatter koji ima 86 godina, bivši predsjednik FIFA koji je bio prvi čovjek te organizacije od 1998. do 2015. i pod njegovom ingerencijom, ili što bi rekli dok je on bio gazda, Katar je dobio organizaciju svjetskog prvenstva s kojim se i danas mnogi ne mire. Blatter u intervju za švicarske medije rekao sljedeće. Izbor Katara bio je velika greška. Već je bilo dogovoreno da Rusija bude domaćin 2018. a da SAD dobije domaćinstvo svjetskog prvenstva 2022. jer to je trebala biti gesta mira za te dvije zemlje, jer bi dobile priliku FIFA-inog kongresa 2010. došlo je do preokreta. Blatter je to ovako objasnio. Nazvao je Michel Platini i rekao da taj naš plan neće biti moguće izvesti. Rekao mi je da je dobio poziv od francuskog predsjednika Sarkozija, koji je upravo završio sa sastankom s prvim čovjekom Katara. Sarkozy je tada rekao Platiniju da želi da dodijele Kataru domaćinstvo svjetskog prvenstva. Bio sam protiv, ali Platini me tada upitao što bih ja uradio da predsjednik nešto traži od mene. Rekao sam mu da nemam taj osjećaj jer mi u Švicarskoj nemamo predsjednika. Na kraju su 4 glasa koja je donio Platini presudila da Katar bude domaćin umjesto Sjedinjenih Američkih Država. To je istina. Da. Znači sad neki reći šta se čudiš, kaj se čudiš ko pura dreku što se politika miješa u nogomet, jer jasno nam je svima da koliko god žmirili na jedno oko, na drugom nam je jasno vidljivo da se politika uvijek tu miješa i uopće je glupo razmišljati o tome da predsjednik jedne države može utjecati na svjetsku nogometnu organizaciju, jer njemu sad bi pasalo da Katar dobije domaćinstvo svjetskog prvenstva. E, alo, kakve ti i kakve sićem veze imaš da se uopće pokušaš umiješati u tako nešto? Međutim, najžalostnije od svega je meni, recimo, kad se sjetite, nedavno isto bio jedan članak u vezi Tunisa gdje se kao politika nešto miješala u rad njihovog nogometnog saveza i postoji mogućnost da će Tunis biti izbačen sa ovog svjetskog prvenstva jer politika se ne smije miješati u nogomet, a sad čitamo da oni to, nije ovo prvi put da je došlo do namještanja domaćina za svjetsko prvenstvo, ali svaki put kad se tako nešto dogodi, to onda saznamo 10, 15, 20 godina kasnije, jer to onda više nije bitno i oni koji progovore, ne znam, možda imaju grižnju savjesti kao što sad ima Blatter ili ne znam, ili pokušava skupiti neke poene za sebe, jer mada nema smisla, ima 86 godina, ne vjerujem da će se opet kandidirati za predsjednika FIFA, možda ga savjest grize, možda, ko zna zašto je on ovo izjavio, jer nema logike, i ti si bio unutra, znači ti si bio dio te priče i sad ti kao nešto ekspozaš, a u to vrijeme kad si ti bio predsjednik, domaćinstvo je dodijeljeno
Kataru. Znači... To vi nami radite! To vi nami radite! Vi imate išta u toj glavi! Idemo vidjeti šta je još izjavio, ovo isto sad dosta zanimljivo. Blatter potom objašnjava, naravno da je sve bilo zbog novca. 6 mjeseci kasnije Katar je kupio borbene avione za Francusku i to u vrijednosti od skoro 15 milijardi dolara. Ovaj dio mi sad nije jasan, znači Katar je dobio domaćinstvo svjetskog prvenstva, a za uzvrat je Francuskoj kupio avione u vrijednosti od 15 milijardi dolara. Ne mogu vjerovati da je Katar kupio Francusku kad Francuska sama proizvodi one avione. Sad, da li se tu radi o nekoj greški novinara, da li je Katar od Francuske kupio avione u vrijednosti 15 milijardi ili ne, stvarno nemam pojma, a i iskreno, fakat mi se ne da kopat po internetu. A zamislite vi na šta su oni spremni 15 milijardi dolara dati nekome da bi dobio domaćinstvo svjetskog prvenstva, pa to je bolesna lova. Bolesna lova pogotovo za jednu zemlju koja nikada nije izborila, ne da je napravila neki rezultat na svjetskim prvenstvima, nego nikad nije izborila nastup na svjetskom prvenstvu i momčad je vrijedi koliko, 18 milijuna eura, ne znam šta je Zeus jučer radio onaj video. Znači, to je jednostavno presmiješno. I ako već neko treba dobiti domaćinstvo to svjetskog, zašto ne bi bio, na primjer, Iran, ajmo reći. Zašto ne bi Iran? Iran se zna kvalificirati za svjetsko. U Koreji i Japanu smo gledali 2002. ali tako. Ali ne, ajmo ga dati Kataru koji će on napraviti stadione koje više nikad vjerojatno neće koristiti za nešto razumno. Neki će biti razmontirani nakon svjetskog prvenstva. I ajmo pustiti, ajmo žmiriti na jedno oko dok ljudi tamo umiru na bauštelama, rade u neadekvatnim uvjetima. To jednostavno tako funkcionira, a tek kad završi ovo svjetsko prvenstvo, vjerojatno nekoliko godina kasnije, ne vjerujem da će baš odmah, saznaćemo koliko je u stvari poginulo ljudi na radovima, na stadionima, na pripremi za tog svjetsko prvenstvo, tako da, da, evo piše čak i da će uoči početka turnira na Netflixu biti objavljen film o prevarama FIFA. Ranije je izašao službeni trailer za film FIFA Undercover. Istraživačka dokumentarna serija otkrivat će skandale koji su se događali unutar organizacije. Nemam Netflix, ali nekako ću probat iskopat te videe, to jest film, i onda možda čak napravimo i video o tome, jer tu će biti svi podaci sažeti na jednom mjestu, što će biti nešto predivno. Eto ekipa, toliko za danas od mene, pišite mi u komentare vaše mišljenje, a sutra, ako Bog da, napokon ide povijest svjetskih i europskih prvenstava, točnije Euro 1996. gdje ćemo se prisjetiti malo, gdje ću se ja prisjetiti kako sam doživio taj Euro, a to će nam biti lagano i zagrijavanje za svjetsko koje sad počinje, ali koliko imamo još, 14 dana do početka, točnije 12 dana do utakmice Katra i Ekvadora na otvaranju svjetskog, i 9 dana nam je ostalo, čekaj malo da provjerimo, to stvarno 9 dana, znači Hrvatska, Saudijska Arabija igraju 16.11. znači za 8 dana nam je prva ta pripremna jedina utakmica, tako da nema sad više HNL-a, nema zajebancije, sad pićimo samo sve što ima veze sa svjetskim prvenstvom. Dobra, je možda bude nešto još tu tamo nešto drugačije, ali pošto već nemamo feeling, pošto je ovo svjetsko će se igrati u ovom nakaradnom terminu, da bar malo si probamo sami napraviti neki štimung. Pa hvala što ste pogledali ovaj video, lažovi. Uživajte mi ostatku dana i vidimo se sutra. Do tada, lijep pozdrav svima. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, inako ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafi, razbite diskoteku, razbite hotel, imamo li ćemo sve platiti. Put your hands in the air.